Hvala lijepo. Ja vas sve srdačno pozdravljam i moram reći da mi je posebna čast i zadovoljstvo nastupiti iz ove uloge i baš na ovoj konferenciji. Razlog za to nije samo činjenica da ja nekako učiteljski poziv osjećam duboko u sebi i svojoj osobnoj povijesti, obiteljskoj pa i svakoj drugoj, jer za sebe kažem da sam bez obzira na svoje 32 godine na univerzitetu u Sarajevu zapravo uvijek sebe čutila najprije kao učitelja, a onda kao znanstvenika. To mi neki čak i zamjeraju. Pokazuje se da u visokom europskom prostoru visokog obrazovanja kao da zaboravljamo na to koliko je važno biti učiteljem. Tako da ona bitka koju vi vodite u svojim vrtićima, osnovnim ili srednjim školama zapravo jest bitka i koju vodimo mi na sveučilištima pokušavajući dokazati da su zapravo dvije uloge onih koji obrazuju nastavnike, uloga nastavnika i uloga znanstvenika. Željela sam silno da zapravo budem istinski nastavnik na ovoj konferenciji i znala sam da sam posljednja u nizu. Zahvalna sam svakome od vas koji je odvojio vrijeme da ostane do ovog posljednjeg trenutka i čuje neka moja razmišljanja. Ali nisam uspjela biti nastavnikom onako kako sam si to zamislila. Okolnosti su presudile tako da nisam bila u poziciji pratiti aktivno rad konferencije, osim preko onoga što je vrijedna ekipa koja je sve skupa organizirala, a prije svega Nedim je slao na ovu našu zajedničku grupu kojoj sam mogla biti barem djelomice, zahvaljujući digitalnoj tehnologiji i 21. stoljeću, informirana o onome što teče među vama. Kažem da nisam bila nastavnik na visini jer u osnovi riječi nastavnik stoji zapravo nastavljati. I silno bih voljela da sam s ove pozicije mogla nekako zaokružiti sve ono što se događalo na konferenciji, međutim morala sam se kao i u svakoj kriznoj intervenciji, što je vama jako poznato u vašem poslu, snalaziti sa onim što imam, dakle sa informacijama iz našeg programa, sa onim što sam znala da teče, opet kažem posredstvom informacija koje sam putem Viber grupe dobijala i u tom smislu sam pokušala onda i koncipirati ono sa čim vam se želim obratiti. Moram vam reći da sam prilično onako zdvojna, da li da se uopće maknem sa ovog prvog slajda. Jednostavno zato što mislim da ova pozicija nekako keynote speakera i osobe koja stoji za govornicom možda traži neku vrstu elokvencije koja će prije svega svojom riječju zaokupiti vašu pažnju, a ne toliko onim što ćete vidjeti. Moja tema se tiče dakle spajanja andragogije i pedagogije u onome što nastavnički poziv jeste, ali u smislu jednog pitanja o tome je li zapravo ovo povezivanje dviju znanosti, koje su u stvari obje odgojne znanosti, je li to neka vrsta većeg pritiska koji se stavlja na nastavničku profesiju u budućnosti ili je zapravo neka vrsta, da kažemo, kreativne prilagodbe uvjetima u kojima živimo. Jako mi je drago da je kolega Bezinović zapravo spomenuo neke stvari vezano za mentalno zdravlje nastavnika, jer sve o čemu ću govoriti faktički se i na to referira. Moram spomenuti da mislim da smo svi mi zapravo u prostorima pedagogije, ja osobno eto i u prostoru pedagogije i psihologije, jer je to bio kombinirani studij koji sam skupa sa ženom koja je nekako inspiracija za cijelu ovu konferenciju, našom Radmilom Rangelov-Jusović, studirala, dakle, za sve nas koji smo se obrili u prostoru pedagogije i psihologije te neke davne 83. godine, ljubav prema čovjeku i onome radu sa ljudima bila je zapravo neupitna. I mislim da svi mi i svi vi koji ovdje sjedite, ima puno ljudi koji su možda ono mlađi od nas i tako dalje, da zapravo bez ljubavi sasvim sigurno niste ušli u tu svoju profesiju. S druge strane se može reći da je pedagogija
koja je nekako kišobran za sve ono što se na ovoj konferenciji dešavalo, alma mater svih odgojnih znanosti. Zapravo, kad govorimo o odgojnim znanostima, onda možemo govoriti o različitim disciplinama i psihologije, i sociologije, i prirodnih znanosti itd., koje se bave odgojem, obrazovanjem i uopće tom jednom dugotrajnom orijentacijom u ovom svijetu koji nas okružuje, a prosvjetiteljske ideje na koje se naslanjamo potječu još iz vremena Rousseaua i njegove čuvene knjige Emil ili o vaspitanju, gdje je on zapravo govorio 1762. godine o nekim stvarima koje vi danas živite i koje svi mi danas živimo. I meni je zapravo jako zanimljivo iz ove perspektive razmišljati o tome da je neke 203 godine kasnije, jeli, u januaru mjesecu, rođena moja Rada i vaša Rada, koja je onda nekako iznijela na sebi ono što je Centar za obrazovne inicijative Step by Step, i taj centar je, čini mi se, jako odgovoran za stavljanje u fokus djeteta i zapravo za promoviranje, afirmiranje ideje, pedagogije usmjerene na dijete, okrenute djetetu. I sad ću tu zastati. To je nešto što smo aktivno kroz 20. stoljeće živjeli i što smo jako afirmirali kroz 21. stoljeće. Moje pitanje, kada se licem okrene prema djetetu, ko mi puše u fotiljak? Dakle, koga zapravo ostavljam iza svojih leđa ako u biti imam pred sobom dijete? Dakle, meni se čini da je prva ljubav svakoga od nas zapravo to dijete. Onda je ljubav koju povijesno nekako baštinimo, ljubav prema sadržaju, metodu, prema učenju, prema poučavanju i konačno kod svih vas, jer vi ste zajednica inovativnih nastavnika, ljubav prema inovaciji. Međutim, postavljam pitanje, ako imamo ljubav prema djetetu i ljubav prema sadržaju, metodici, inovacijama itd., ostaje li u našem srcu, u našoj duši ljubavi za odrasle ljude koji su u stvari također aktivni dionici obrazovnog procesa? Dakle, roditelji, naše kolege, ti isti ravnatelji koje je kolega Petar sada spomenuo, gdje ostaje zapravo vrijeme i mjesto i prostor da se na to koncentriram? Dakle, kad gledamo unatrag, jel'li, rekli bismo da dionici obrazovanja koji su odrasli nekako uvijek ostanu u sjeni. Prvi put sam to posvijestila sasvim jasno kada sam 7 godina volontirala na kliničkom centru u Sarajevu na odjelu pedijatrije, odnosno na njihovoj onkologiji, dječjoj onkologiji. Ja sam tu radila sa srazmjerno malim brojem djece koja su bila pod kemoterapijama i liječila su se itd. I onda sam shvatila da na svako to dijete dolazi cijela plejada medicinskih sestara, liječnika, roditelja, učitelja, pa onda i njihovih vršnjaka koji uopće nisu pod kapom bolnice, ali duboko pate i osjećaju, suosjećaju sa svojim prijateljima koji su na liječenju. Dakle, shvatila sam koliko je ta mreža, koju vam je kolega Bezinović malo prije spomenuo, možda čak i važnija od tog djeteta koje tu leži, jer ako ja ulažem kao nastavnik ili ekspert ili inovator u tu mrežu, onda će biti više ljudi koji mogu skrbiti za to dijete. I u tom smislu vidim da je zapravo andragogija, koja je svoje stasanje započela sa nekim povijesnim knjigama objavljenim 1814. 1815. godine u Velikoj Britaniji posredstvom Thomasa Paula, koji je, kao što vidite, bio liječnik i pisac, nije uopće bio ni andragog, ni pedagog, ni psiholog itd., ali zanimao se za to na koji način obrazovanje odraslih može unaprijediti ljudski život općenito, pa onda Aleksandar Kapp, koji je bio naš kolega, jel, i koji je 1833. godine zapravo po prvi put spomenuo ime andragogije, ponukan činjenicom da kao srednjoškolski profesor ne može na isti način se obraćati, dakle, odraslima i djeci i tako dalje. Svi ti ljudi su u stvari bili prethodnici onih koji su se rodili 50 godina nakon tih njihovih objava, da tako kažem,
i koji su zapravo, poput znači ovog Lindmana i Husserla, i Husserla, oprostite, koji su zapravo zaokružili na neki način misao o tome da andragogija ima potpuno ravnopravan status u odgojnim znanostima i da je jednako tako potrebna za kvalitetu života i odraslih ljudi, a onda i njihove djece. Zapravo, ono što mislim da je jako važno, a da vrlo često na to prosto zaboravljamo, jeste da ideja okupljanja inovativnih nastavnika, ideja zapravo okupljanja jedne super energije koja na jednom mjestu kada se skupi može zbilja mijenjati svijet, čini mi se da u stvari ta ideja treba i pomalo andragoškog inputa. Pozvat ću vas da recimo pogledate program u kojem ste svi sudjelovali. Ja mislim, taj program je na 20 stranica izlistan. Jesam li ja u pravu? Evo, klimaju mi organizatori. 20 stranica za, pa faktički dva dana, je li tako? Počeli ste u petak popodne i evo sad završavamo opet negdje. To je 48 sati. Hajde prostu matematiku. 48 na 20 i tako dalje, jel? Mislim, upotrijebite neke relacije. Je li to previše program za istinsko probavljanje? Dakle, ja sad ne pitam je li to previše programa za informaciju i razmjen. Mislim da nije. Mislim da je to cilj ove konferencije. Ali se pitam, i to vas sa ovog mjesta sad pozivam na ovom posljednjem plenarnom predavanju, šta je od toga moglo biti istinski internaliziran? I koliko mi, kad se vratimo sa ovih konferencija, upravo to radimo učenicima, a vrlo često i onima sa kojima, odraslima, dakle kojima možda neke stvari trebamo prenijeti. Dakle, mi toliko imamo inovacija, toliko imamo ideja, toliko imamo u sebi kreativnosti, da zapravo zaboravljamo na njegovo veličanstvo vrijeme i onda jako puno sadržaja u vrlo malo vremena nastojimo realizirati. I sad šta se desi? Kolega koji je govorio i prije Petra i mene, kolega Krsto, oprostite, nisam sigurna da sam zapamtila ime iz Crne Gore, rekao je jednu stvar koja je užasno važna. Iz ministarstva dobijemo depešu da nešto treba uraditi za 10 dana i onda se to mora. Dakle, andragogija poučava da se ništa ne mora. Andragogija kaže da kada radite sa odraslim ljudima, onda je važno da zapravo te odrasle ljude orijentirate onome što oni mogu i onome što oni jesu, a da ništa ne moraju i ne trebaju izvan toga. I kada sam kao osoba koja se bavila i djecom dotakla naslove koje potpisuje Jasper Juhl, ne znam, ali pretpostavljam da ste njegove knjige čitali, Vaše kompetentno dijete, Od poslušnosti do odgovornosti, Obitelji djece koja boluju od i tako dalje, jel? Meni se čini da se on u stvari zalaže za andragoški pristup djeci. On kaže, ako dijete poštujemo onako kako bismo poštovali odraslog čovjeka u svojoj komunikaciji, mi bismo imali puno manje disciplinskih i inih problema u razredu, u obitelji i na svakom drugom mjestu. Dakle, ja prihvaćam da je prva ljubav svakoga od nas zapravo dijete i to šta mi sa djetetom činimo, ali mi se čini da u stvari ta naša pedagoška prva ljubav ne mora biti zaboravljena ako se okrenemo i nekoj drugoj ljubavi. Jeste li u ljubavi sa roditeljima? Jeste li u ljubavi s kolegama i koliko? Jeste li u ljubavi s ravnateljem? Jeste li u ljubavi sa ministarstvom ili ministarstvima? Sve su to ljudi koji u stvari na neki način mogu podržati ono što nastavnik jeste. Meni se zapravo čini da kada mi primjenjujemo određene stvari u radu sa odraslima, recimo cijela ova konferencija je sasvim sigurno to bila, vi ste u stvari sa odraslima ili ste im prezentirali ili ste pokušavali svima uraditi radionice koje radite sa djecom i tako dalje.
kada mi u stvari impliciramo andragoško vođenje u nastavničkoj profesiji, pa kažemo svaki je nastavnik zapravo andragog jer radi sa roditeljima, ja bih postavila pitanje je li ta naša spoznaja da radimo sa odraslima i vjerovanje da smo u tome dobri, zaista i znanje o tome kako trebamo plasirati odraslima neku informaciju. Imali smo situaciju krize u kojoj smo se, dakle pandemijsku situaciju u kojoj smo se trebali suočavati sa novim načinima rada, govorimo o izmijenjenoj paradigmi obrazovanja, meni se čini da u toj izmijenjenoj paradigmi je uloga roditelja i uloga nastavnika zapravo izmijenjena. Ne samo to na koji način ćemo vidjeti ove, kako bih rekla, objekte učenja i tako dalje. Odgoj i obrazovanje su dugoročna orijentacija. Svijet je u stvari na neki način zadanost u kojoj se svi mi trebamo snaći. Djeca su možda najranjivija u smislu da im je oduzet instinkt koji imaju ostale toplokrvne životinje i bez naše podrške ta djeca ne bi preživjela, to je tačno. Ali ja bih rekla da se svijet ne podrazumijeva ni za odrasle ljude. I mislim da i odraslim ljudima treba orijentacija koju im vi možete dati. Mislim da ste kao nastavnici podjednako odgovorni za orijentiranje roditelja ili orijentiranje svojih kolega i tako dalje, za njihovu orijentaciju u svijetu vaših inovacija, da bi zapravo to uopće moglo biti prihvaćeno i na neki način najšire primjenjivano i tako dalje. Dakle, ako je nastavnik, tragom ove moje ideje, osoba koja orijentira odrasle polaznike, onda postavljam pitanje, jesu li one kompetencije koje mi govorimo kad govorimo o nastavničkoj profesiji dovoljne da u stvari pokriju sve ove nove uloge o kojima je riječ kad je riječ zapravo o budućnosti. Ovdje se nalazi slika jedne biblioteke. To je zapravo biblioteka koja se nalazi u Univerzitetu u Londonu i koja je faktički izgledala kao na slici lijevo 1920. godine. Danas ta ista biblioteka izgleda kao na slici desno. Kažite mi, ili ne morate mi reći, ali samo pomislite u sebi, koja od ovih dviju slika odražava ono zašto se mi danas zalažemo kada je nastava u pitanju. Dakle, stvar je u tome da mi vrlo često kao inovativno dajemo nešto što je u stvari u povijesti zabilježeno kao dobro, a onda negdje putem transformirano. Ne zato što više nije dobro, nego zato što ništa ne može trajati zauvijek. Jedina stvar koja je dobra je promjena. I u tom smislu, kao što je recimo važno razmišljati o tradicijskom inovativnom kao nečemu što ću prelijevati iz jednog, gdje ću se ja prelijevati iz jednog u drugo kao nastavnik, mislim da je zapravo na takav način važno razmišljati i o udjelu različitih znanosti u onome što nastavnička profesija jeste. Dakle, to da nastavnika odgajaju i obrazuju isključivo nastavnički fakulteti, da neko ko nije završio nastavnički fakultet ne može nikada biti nastavnikom jer to nije integrirani studij i tako dalje, ja mislim da su to za 21. stoljeće malo prekrute koncepti, prekrute ideje koje u stvari ne osiguravaju ono što se u ovoj biblioteci zvalo dobro susjedstvo. Zapravo, biblioteka Abrahama Morica Warburga je bila osmišljena tako da se bazirala na slici, orijentaciji i djelovanju, ali je insistirala na dobrom susjedstvu u smislu da ako se na jednoj polici nalazi knjiga iz kemije, onda odmah do nje tu stoji i knjiga iz alkemije. Dakle, o alkemiji ne tražim negdje drugdje, nego je to jedno uz drugo. Ne mogu vam opisati koliko je knjiga koje su napisane i koje imaju, recimo, naslov predškolski, koliko je upotrebljivo u andragogiji. I koliko je knjiga koje imaju naslov andragogija,
korisno za nastavnike i predškolske odgajatelje i apsolutno sve ljude koji se drugim ljudima bave, a da nikad za njom ne postignemo, zato što u našem integritetu profesionalnom ne stoji vrtički odgajatelj ili andragog ili nešto drugo. Jel? Dakle, ovo organiziranje slika, riječi i djela zapravo treba nekako potaknuti nama razmišljanje. Ako smatramo da je andragogija implicirana u onome što pedagogija jeste, je li to pošten odnos prema svim odgojnim zdanostima općenito, pa tako i prema andragogiji, u onom smislu kojem smatramo da stvari zasigurno znamo, iako u stvari nismo zavirili u prostore tih znanosti, nego tvrdimo da je u nekoj drugoj znanosti već sve o tome rečeno. Ovim sam sukobima između pedagogije i psihologije osobno svjedočila 80. godina u Bosni i Hercegovini, dakako, kada je tadašnji odsjek za pedagogiju i psihologiju odlučio da se razdvoji. Ono što mi se čini da se dogodilo u ovih mojih 30 i kusur godina boravka u tim prostorima jeste da sada vrlo često osjetim kako pedagozi također ne dozvoljavaju da se u stvari nešto drugo afirmira, jer zapravo smatraju da je pod tom kapom pedagogije sve nekako sazdano i da to treba na određeni način afirmirati i slično. Dakle, postavljam pitanje na koji način zapravo dobro susjedstvo traži otvaranje nekog novog andragoškog prostora usavršavanju naših nastavnika. I naravno da vas pitam šta se zapravo događa kada ja uopće vama sad kažem da je potrebno na vašu edukaciju i svu tu inovativnost i kreativnost dodavati možda još neku edukaciju iz oblasti ili zaštite mentalnog zdravlja ili didaktike koja je andragoška. Drugim riječima, promjena naše slike o nama bi značila da jedan dio svog identiteta otpustimo. Dakle, ako ja u sebi imam jako puno toga što radim sa djecom, ima li mi gdje stati to kako ću raditi sa odraslima? Jer znate, to je dodatni rad, to su dodatni sati i tako dalje. A ovdje smo govorili o mentalnom zdravlju nastavnika. Dakle, možemo li program koji nam se nudi realizirati 70%, a 30% biti kreativni u onim kurikulumima našim? I možemo li, i uopće smijemo li, razmišljati o tome, mislim, koje bi ministarstvo, ne znam da li ovdje ima predstavnika ministarstva, možda ima, ali šta bi se desilo kad bismo brojku obrnuli i rekli, evo vam 100% ideja za realizaciju kurikuluma. Realizirajte samo 30% odavde, a svih ostalih 70% budite kreativni. Zašto se to ne dozvoljava? Ja mislim da je to pitanje kontrole. Ali isto tako razmislite. Šta sebi u toku 45 minuta dozvoljavate da propustite? I jel se žderete kad nešto bude propušteno? Dakle, ono što smo u pandemiji imali dalo nam je vrlo jasnu sliku o tome da mi umijemo funkcionirati u kriznim intervencijama. 2 godine rada preko digitalne tehnologije, ekranizacija procesa obrazovanja i tako dalje, dovela nas je u poziciju življenja takozvane pedagoške alternacije ili obrazovne alternacije. To je bila zamjena za ono što mi inače imamo, za direktni kontakt sa djecom i tako dalje. Ona je donijela potpuno novu sliku toga. Vi ste ulazili u kuće svojih učenika gdje je možda bio nered, gdje je možda bila garsonjera, gdje je možda bila beba koja se previjala u zadnjem dijelu tog ekrana u kojem je vaš učenik i slično. I u tome se svemu trebalo snaći kad je kontrola u pitanju. Jel? Ja postavljam zapravo pitanje, šta je alternativno obrazovanje? Je li alternativno obrazovanje da na sebe stavite poduplane, kako bih rekla, zahtjeve, da iznesete nove vidove obrazovnog rada sa učenicima ili da u polju koje se zove socijalno polje, obrazovno polje, ekopolje, o kojem je Bronfenbrenner govorio, prepoznate druge ljude koje možda možete poučavati svome umijeću u onoj mjeri u kojoj oni mogu biti vaša produžena ruka.
Škola je donedavno bila karakterizirana kao produžena ruka obitelji. Mislim da se u 21. stoljeću zbog svega što se dešava, zbog te situacije krize gdje plutamo iz krize u krizu i tako dalje, javna situacija u kojoj smo u mikroprostoru najsigurniji i gdje zapravo taj mikroprostor, recimo obiteljski, nastavnik treba u nekom novom aktu viđenja sebe i resursa koje ima izvan sebe aktivirati da bi zapravo obrazovanje moglo doživjeti stvarnu reformu, a ne samo zapravo onu površinsku o kojoj govore mnoge knjige koje se bave reformom školstva. Dakle, postavlja se pitanje je li nastavnička profesija spremna njegovati ovaj novi dio osobnog integriteta dodajući svemu što zna zapravo ono što je ova, da kažem, andragoška izobrazba. I s ovim bih završila. Htjela bih da pogledate slike pred sobom. To su slike koje zapravo govore o figuri i polju. Vjerojatno svako od vas na svakoj slici vidi nešto kao primarno. Možda vam u oko zapada slika drveta sa pticama, a možda vidite lavicu i orangutana. Možda vidite patku ili zeca na drugoj slici ili na trećoj osobu koja je amfas slikana ili iz profila. Učitelj poučava konceptima. Učitelj najčešće poučava tome kako ćemo vidjeti sliku. Ko poučava orijentaciju u tome da se slika može vidjeti na različite načine? Dakle, ako sebe vidite kao pedagoga, na koji način možete u sebi probuditi i onaj komad andragoškog koji će vam pomoći prije svega da razumijete sebe bolje u onome što jeste vaša stvarnost, a onda da zapravo kreirate i lagodniji prostor za ljude, odnosno djecu s kojom radite i koja su u stvari budućnost vaše učionice. Mislim da je umijeće svakoga od vas zapravo to da vidite i uočavate različite figure u polju onoga što se zove vaše nastavničke kompetencije. Ja ne znam da li bi moja rada podržala sve ovo što danas sa vama dijelim, ali sam beskrajno zahvalna sjemenu koje je zasijala i svemu onome što ste živjeli i ovih dana, ali i što živite tamo gdje sam i sama nekad bila roditelj, ali čije dijete išlo u školu, a koje je danas, mogu reći, prilično uspješan mlad čovjek koji se dobro osjeća sa sobom. Neki od vas u ovoj sali također su i tome doprinijeli. Hvala vam.